Ja sam Mirko Mađarčević, vlasnik tradicijskog i umjetničkog obrta Mađarčević Staklo Dizajn. Potječem iz obrtničke obitelji. Nakon završenog studija neko sam vrijeme radio u struci, a potom nastavio obrtničku djelatnost koju već vodim 20 godina. Obrt je prepoznatljiv po svom umjetničkom i dizajnerskom oblikovanju stakla, u čemu dominira izrada vitraja. Vitraje imaju sve veću primjenu u svakodnevnom uređenju interijera, bilo da se radi o klasičnom ili modernom. Sva naša dosadašnja djela su unikatna, a dizajnom usklađena sa željama kupaca interijerom, kao rezultat su isključivo ručnog rada. Uz vitraje izrađujemo i dekorativna stakla i zrcala. Sastavni dio obrta je i galerija u kojoj opremamo umjetničke slike koje izlažemo i prodajemo.